Da, ovo je bila 30. sjednica predsjedništva koja prethodi 19. sjednici Hrvatskog sabora. Bila je vrlo dobra rasprava, malo je duže trajalo nego obično, izdvojit ćemo nekoliko stvari. 19. sjednica započet će 8. iduću srijedu aktualnim prijepodnevom, završit će 15. prosinca, radit ćemo dakle 6 tjedana. Izdvojio bih proračun za iduću godinu, dakle to je zadnji proračun ovog mandata, ove većine i vlade. Nakon toga imat ćemo zakon o hrvatskom jeziku, imat ćemo raspravu o zaključku o ilegalnim migracijama, zakon o kibernetičkoj sigurnosti, zakon o državnim nekretninama, dakle nekoliko vrlo bitnih zakona i vrlo bitna rasprava o ilegalnim migracijama. Inače ima 185 točaka, dakle obilan je dnevni red, ali vjerujem da ćemo solidnom dinamikom to brzo rješavati. Raspravljali smo isto tako i o situaciji koja se dogodila prošli tjedan. Bila je vrlo dobra rasprava, vrlo otvorena, naravno svak tu ima svoj stav, svoj interes, ali zaključili smo da je poslovnik malo zastario, da ne odgovara baš izazovima vremena, to smo već i više puta prije razgovarali, ali sada smo se dogovorili, evo zaista ću si dati malo više truda, osnovat ćemo radnu skupinu koja bi pripremila poslovnik za idući saziv. Dakle, u ovom sazivu ga nećemo mijenjati jer nemamo dovoljno vremena i to bi sigurno imalo onda i političke konotacije koje bi ispale kao da vladajući žele nametnuti sad neka rješenja. Dogovorili smo se po meni ono što je najispravnije, da idući saziv ipak krene raditi u novim uvjetima, po novim pravilima, po novom poslovniku koji će puno više biti primjeren vremenu u kojem živimo. Izvijestio sam isto tako kolegice i kolege da smo dobili građevinsku dozvolu za rekonstrukciju naše saborske zgrade. U roku mjesec dana otprilike bit će raspisan natječaj za izvođača. Ti radovi će trajati dugo, tako da ćemo morati promijeniti prostor i isto tako ići ćemo s javnim pozivom. Tražimo prostor minimalno 7000 kvadrata, dakle vrlo je zahtjevno pronaći prostor koji ima i sobu za plenarnu sjednicu plus na stotine još soba, manjih dvorana za sastanke, međutim to je zadaća tajništva i vjerujem da će ju uspješno obaviti.